Nastavljamo jutarnji program, poštovani gledalci. Još jednom dobro jutro. Teror tribunala nad srpskim herojima se i dalje nastavlja. Naši gosti su gospoda Branko Lukić, advokat, Branislav Puhalo, nekadašnji šef obezbeđenja Ratka Mladića, kao i sin Ratka Mladića, gospodin Darko Mladić. Dobro jutro i dobro nam došli. Gospodine Mladić, ono što posebno interesuje srpski narod u Srbiji, Republici Srpskoj, ali i širom sveta, kako je zdravstveno stanje srpskog heroja generala Ratka Mladića? Nažalost, ja nemam tu dobre vesti. Ja sam već govorio, nisam u detalje. Njegovo zdravstveno stanje se dosta pogoršalo, pogotovo ovog leta se kontinuirano pogoršava. Trenutno se on nalazi u bolnici od nedelje i mi smo imali conference call sa medicinskim osobljem koji su nas usmeno obavestili da on ima tešku upalu pluća, vodu u plućima i slabost srca. Ali, nažalost, opet još uvijek ne dobijemo konkretne rezultate, izvešte, analize koje oni njemu tamo rade. Još uvijek očekujemo da dobijemo rezultate. Evo, juče su stigli nekakvi rezultati. On je preležao koronu početkom avgusta. Mi tek sada, umjesto da dobijemo ono što mu se trenutno dešava, mi sad dobijamo, evo, juče smo dobili šta je bilo dok je imao koronu nekoliko dana. Dakle, stalno kasne sa tim i mi ne možemo ništa da reagujemo dok ne vidimo pravi medicinski podatak o tome šta se dešava. Tako da je on u jako lošem stanju i potencijalno životno ugrožen u bolnici. Gospodine Lukić, ako imamo u vidu tragične ishode mnogih srpskih generala, heroja i uopšte zatočenika tog moderne inkvizicije, a sve je bilo uslovljeno i neadekvatnim lečenjem, pa i zlonamernim stvarima. Šta možemo očekivati u ovom slučaju? General Mladić je bolestan čovjek, bio i bolestan i kada je prebačen u tribunal. Dakle, mi, osim našeg posla na predmetu koji smo imali, sve vreme smo se borili za generalovo zdravlje, zajedno sa Darkom. Bilo je kritičnih momenata vrlo mnogo, ali nikada njegovo stanje nije bilo loše kao sada. Šta možemo da očekujemo? Mi stalno se borimo protiv toga šta mu je namenjeno gore. Pokušavamo sve vreme, u stvari, da spasimo život generala Mladića. On je, kao što je Darko rekao, trenutno u jako teškoj situaciji, teško se kreće, dosta vremena provodi u krevetu zbog iznemoglosti, teško komunicira. Jednostavno, on ne može bez tuđe nege i pomoći. On bi trebao, ne može više da bude uopšte u ćeliji. On je, predviđeno mu je da bude stalno u bolnici. Dakle, po meni, tribunal bi trebao da predupredi ono što se desilo Brđaninu, pa da ga pošalje iz humanitarnih razloga 2-3 dana pred smrt. Oni bi već sada, po meni, trebali generala Mladića iz humanitarnih razloga da puste kući sami, da im niko to ne traži. Međutim, to se ne dešava. A ono što mi radimo u ovom momentu i stvarnim dijagnozama njegovim mi ne smemo da govorimo. Dakle, imamo tu neke zabrane, ali tim je u stalnom kontaktu sa Darkom i pokušavamo nešto da uradi. Da. Gospodine Puhalo, ovo izaziva opravdano zabrinutost, ovo što se desilo u posljednjem slučaju Radoslava Brđanina, opravdano zabrinutost i srpske javnosti i svih nas, jer ništa se dobro nije dešavalo svim zatočenicima koji su na bilo koji način bili zdravstveno ugroženi. Pa to je živa istina. Oni su prvo u tome svome planu, kad su pravili, razbijali bivšu Jugoslaviju, oni su sigurno imali u planu i odredili su narod koji će odrediti krivim i koji će osuditi na hiljade i hiljade godina zatvora, a dok druge strane Hrvate i muslimaje su minimalno osudili, Albance i oslobađali, a koji su radili velika zvjerstva, znači i ta nesretna Srebrenica, ona je bila ona se morala tako raditi, znači da se oslobodi, jer su muslimani iz toga najviše ubijali Srbe, dolnom Drine, znači od Zvornika do Žepe. Tu je bilo mnogo srpskih sela koje su oni pod izgovorom i pod zaštom MUNPA zone i pod holandskim bataljonom izlijetali lično sa Naserom Morićom i ubijali Srbe. I onda je general Mladić i glavni štab preduzeli akciju kako bi spasili preostali srpski živalj i izveli akciju Krivaja 93, koja je izvedena po svim vojničkim pravilima i upotrebi vojske. Tako da ja smatram da je to sve unaprijed urađeno i unaprijed osuđeno. Oni su dobili presude onoga momenta kad su dignute optužnice. Oni su samo prolongirali to vremenom kako bi osudili Srbe i označili krivcima za sve ovo što se dešavalo na prostorima bivše Jugoslavije. Gospodine Mladiću, pored svih upornih pokušaja jednog malog dela javnosti, svetske i naše, da proglase generala Mladića za zločinca ne uspevaju. On je i dalje srpski heroj. Ja se sa tim srećem svakodnevno. Dakle, čini mi se kako vreme prolazi da je sve veći broj ljudi u srpskom narodu otvoreno već podržava generala i brine o njemu i žali nad njegovom sudbinom. Ja ne mogu na pijaci da prođem nedeljom, a da me ne zaustavi bar jedno 10-tak ljudi koje ne poznajem da pitaju, da pozdrave generala, da podele neka svoja razmišljenja o njegovoj sudbini i svi listom osuđuju i tribunal i ono što je mu urađeno. Tamo svi razumiju da je on politički osuđen tamo, da jednostavno niko nije prezentovao nikakav konkretan dokaz o njegovoj krivici i nekako je utisak da protokom vremena ljubav srpskog naroda za njim, ali i mogu vam reći i mnogih stranaca koji razumeju šta se u svetu dešava, pošto ja imam kontakte sa različitim ljudima sa svih strana sveta, ne samo ono što bi neko očekivao sa istoka i od zemalja koji su okruženi, nego čak i ljudi koji dolaze iz NATO zemalja, čak i iz Amerike, koji se malo ozbiljnije bave tom problematikom, jednostavno vide da general Mladić je politički osuđen i da ne postoji krivica njegova u tom smislu koje je tribunal ga optužio i osudio, nego naprotiv da je on bio jedna svetla tačka u tom ratu i da je pomogao ne samo srpskom narodu, nego i ostalim civilima, da je u više navrata pomagao i oko humanitarnih konvoja, oko prekida vatre i tako dalje, da je masa tih dokaza gde se vidi da on u stvari nije imao nikakvu nameru da uništava tuđe civile, nego naprotiv da je pomagao i sprečavao da dođe do još veće katastrofe koja se tamo desila. Gospodine Lukiću, ako se vratimo nekoliko vekova unazad, mogli bi jasnu paralelu da napravimo sa inkvizicijom i sa ovim kvazi sudom. Tako da ovo, kada se ovaj manji deo javnosti iz raznoraznih razloga, a pre svega merkantilnih, oglašava na taj način da pokušava na sve moguće načine da svrsta generala u kategoriju koja mu sigurno ne pripada, nalazimo mnogo zajedničkih tačaka sa tom srednjovekovnom inkvizicijom i svojim. Jedna od tih tačaka je da postoje svedoci čiji se identitet ne zna. Da je dovoljno da vas neko verbalno optuži pa da završite na lomači. Posle svega toga, posle nekoliko vekova, došli smo u situaciju da čak i katolička crkva se izvinjava za odluke tih sudova. Tako da ovi koji se zalažu i pozivaju na osudu, pravosnažnu osudu, koliko to ima smisla? Dobro vam je poređenje. Slažem se sa vama da bih uporedio ovaj progon srpskog naroda sa inkvizicijom. Za žrtve inkvizicije kasno stižu ova izvinjenja. Tako da će i izvinjenja do kojih će sigurno doći za žrtve ovog tribunala također stići kasno. To je projekat, to se zna i general Mladić, taj sud je uvek zvao NATO komisija. On je razumeo prirodu tribunala, naravno. Borili smo se koliko nam je bilo dozvoljeno. apsolutno nije bilo naravno jednakosti oružja koja je proklamovana između nas i tužilaštva, ali bez obzira na to, čak i da smo imali istu snagu kao tužilaštvo, nije moglo ništa da se uradi pošto su naše reči padale na gluve uši. Dakle, sudije uopšte nisu bili zainteresovani za utvrđivanje činjenica istine. Pa mi imamo, baš za generala Mladića, i Darko je sada spomenuo da nema dokaza, glavni službenik sudskog veća, kaže se službenik, on je čovjek bio sudija, dakle on je glavni pravni savjetnik toga veća, kroz njegove ruke prolaze svi dokaze, on ih ne samo sređuje nego analizira i daje sudijama šta koji dokaz znači i kako da se tretira. On drži predavanja nakon naše presude i kaže: mi nismo našli nijedan dokaz o krivici generala Mladića, ali smo ga svejedno osudili. Čovjek javno to kaže bez ikakve zadrške, jer toliko su postali nadmeni da mogu šta hoće. Nemaju nikakav vid kontrole, osioni upravo. Nemaju nikakav vid kontrole, onda mogli su da rade šta hoće. Pogotovo treba znati, i kad pogreše, niko nema pravo da ih tuži za štetu. To je isto jedan segment, zato im je to do te mere odrešene ruke, jer ne odgovaraju, nemaju nikakav vid odgovornosti. To sad podsjeća i na ove predstavnike, znate, ove strance što hoće da upravljaju Bosnom, Kosovom, predstavnike i evropske zajednice. Oni nisu izabrani, oni nikome ne odgovaraju, mogu da rade šta hoće, zato mogu recimo sad ovi predstavnici evropske zajednice da i dalje guraju agendu pomoći Ukrajine, jer i kažu ne interesuju nas glasovi naših glasača. Tako vam je isto u tribunalu bilo. To ne makar ko, nego recimo ministar inostranih poslova Nemačke. Jer zašto? Ona zna da bez obzira na glasače Nemačke, ako nju želi duboka država američka na tom mestu, ona će da bude na tom mestu. I to se isto odnosi na predstavnike Evropske unije. Ja ih zovem Bin Laden, Van der Leyen. Ona, mislim, nema nikakve žena odgovornosti, može da radi šta hoće, nestručna čak i u svojoj oblasti. Lekar, znamo kakav je haos bio u Evropskoj uniji za COVID. Nije uspevala da reši svoju oblast. Što od nje, ona sad se petlja u rat, u geopolitiku. To su ljudi nestručni koji su postavljeni od duboke države. Tako smo isto imali stanje u tribunalu. Dakle, nemaju odgovornost postavljeni, ne interesuje ih istina. Nisu želeli ni da čuju tu istinu, a kamoli da ju prihvate. Čak i onim televizijskim prenosima, ako se prisjetimo recimo suđenja doktoru Šešelju, kada ih je onako demontirao na najbrutalniji mogući način, i ono da nije sa tragičnim posljedicama, ono je moglo da bude zaista scenario za neku tragikomičnu seriju. Pa i Voju Šešelja su pustili jer bili su ubeđeni da će da umre. Zato su ga izbacili. Oni njega nisu pustili. Oni su njega izbacili iz pritvorske jedinice. Jer da bi vas pustili, vi morate da tražite. Ja sam imao razgovor sa Vojislavom Šešeljom 2 dana pre nego što je doneta odluka, jer je trebao da svedoči kod generala Mladića. Ja kažem: profesore, trebate da tražite. Ja od njih neću ništa da tražim. Ne dolazi u obzir, neću da tražim ništa od njih. Niti im šta dam, niti od njih nešto tražim. Rekao, morate da se lečite, da idete, da se spasite. Ne, kaže, ja ću ovdje da im umrem, bit ću im najgora noćna mora. Mislim, čovjek je takav. I oni su sutra, petak, to bili smo u četvrtak, odlazimo sutra u četvrtak posle podne, donešena odluka da se on pušta iz pritvora. I on mene pita: šta je ovo, Lukiću? Ja njemu kažem: profesore, pa vas izbacili zbog nediscipline. I to mu se svidjelo jako. Ali jeste, Voja Šešelj je izbačen iz pritvorske jedinice, nije pušten jer nije tražio da bude pušten. Jer je potpuno diskreditovo i tužilaštvo i sudska veća. On je imao sreću sa predsjedavajućim sudije u toliko što mu je dozvoljavao da govori. Kod nas, recimo u mojim suđenjima, svim, situacija je bila sasvim druga, pa ne daju nam da govorimo. 14 sati tražim da ispitam svedoka, oni mi daju 2 sata. A onda mi sutra kažu: pa ti tome nisi prigovorio. Pa šta da prigovorim kada mi umjesto 14 sati daš 2? Dakle, sekli su nas i vremenski i u broju stranica. Ograniče nam. Imate za to pravo 3 stranice, za ovo 15. Na presudu od 2500 stranica dali su nam 300 stranica da pišemo žalbu. Mislim, stalno su nam sekli krila. I menjali pravila. I menjali pravila u toku igre. Da pogledamo šta je general Mladić rekao na kraju žalbenog ročišta. Tužilaštvo je drugog dana žalbenog ročišta insistiralo na tome da je pretresno vijeće u slučaju Ratko Mladić pogriješilo što zločine u drugih 5 općina u BiH, osim Srebrenice, nije kvalificiralo kao genocid. Da vijeće nije napravilo grešku, neizbježan zaključak bi bio i jeste da je Mladić kriv za genocid. I to ne samo u Srebrenici, nego i u opštinama iz tačke 1. U Prijedoru, Sanskom mostu, Kotor Varoši, Foči i u Vlasenici. Mladićeva odbrana odgovorila je kako je optužba imala obavezu dokazati da je prvostepeno vijeće napravilo pravnu grešku, ali da su prema riječima Mladićeve advokatice ponovili argumente koji nisu uspjeli ni tokom prvostepenog postupka, dodavši da su muslimani koji su se našli na udaru u općinama činili relativno mali dio grupe. Raspravno vijeće je zaključilo da taj dio grupe bosanskih muslimana nije bio dovoljno značajan i taj je zaključak razuman. Optužba nije pokazala da nijedan razumni prosuritelj o činjenicama ne bi došao do istih činjeničnih zaključaka. Odbrana je tokom ročišta tražila da se Mladić oslobodi po svim tačkama, a tužitelji žalba odbrane odbaci u cijelosti. Prema njima Ratko Mladić nije ratni heroj, nego ratni zločinac koji je zloupotrijebio ogromnu vojnu moć da bi namjerno ciljao civilno stanovništvo i time razorio porodice i cijele zajednice. Sam Mladić dobio je 10 minuta da se obrati sudu. Iskoristio je to da kaže kako je bio žrtva NATO-a, te da ima negativno mišljenje o Haškom sudu. Čuće narod šta Ratko govori. Živ sam i zdravi, živeću dok ima našeg plemena i našeg naroda. Optužnicu protiv Ratka Mladića podigao u julu 1995. godine Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju. Mijenjana je 4 puta. Suđenje je počelo 2012. a 5 godina kasnije prvostepeno vijeće tribunala u Hagu osudilo je Mladića na kaznu doživotnog zatvora. Imamo sada i situaciju da i ostali srpski heroji i generali kao što su Nebojša Pavković i drugi i dalje trunu u zatvorima jer su umeđu vremenu promenili pravila. Sada je potrebno da se oni pokaju, da daju obećanje da to više neće uraditi i da priznaju krivicu zašto su osuđeni. To je uveo bivši predsjednik tribunala Agius i nadamo se da će nova predsjednica da se vrati na zakonito postupanje. Pošto je ovo apsolutno nezakonito postupanje koje je Agius godinama provodio. Treba znati da je on ukinuo praksu tribunala koja je važila pre njegovog postavljenja 25 i više godina. On je promenio praksu, dakle promenio pravila u toku igre i nije puštao naše ljude suprotno ranijim odlukama tribunala. Dakle, nakon što im isteknu 2/3 kazne, on je počeo da traži od naših ljudi da priznaju kaznu i priznaju zločine. I on je određivao da neko nije rehabilitovan. To ne može on uopšte da odlučuje. To odlučuje institucija u kojoj se izdržava kazna. Dakle, on je diskreciono pravo predsjednika tribunala da odlučuje o prevremenom puštanju ljudi na slobodu pretvorio u samovolju. Diskreciono pravo je tu da odluči ukoliko neki uslov nije ispunjen. Ukoliko su svi uslovi ispunjeni, on samo ima pravo da donese odluku u skladu sa pravilima. Što je on ukinuo? Nadamo se da će ljudi koji su izdržali 2/3, zahvaljujući promjeni na mestu predsjednika tribunala, biti pušteni kući, a da je Brđanin bio pušten kući nakon izdržane 2/3, ne bi umro. Jer on je došao, Brđanin je došao, imam pouzdane informacije, ne mogu da kažem od koga. Došao je u tribunal nazad poslan iz Danske, pošto su rekli ne možemo više da ga držimo, 2/3 izdržao, kršili bi njegova ljudska prava, vraćamo vam ga. Vratili su ga u pritvorsku jedinicu tribunala, tu je ostao, vraćen je prošle godine 14. septembra. 3. septembra ove godine je poslan za Banja Luku. 7. septembra već je umro. Dakle, super zdrav čovjek dolazi u pritvorsku jedinicu, nakon nešto manje od godinu dana umire zato što su mu svi organi otkazali. Priča se da je dobio i sepsu. Apsolutna nebriga, šta god mu se gore pogoršalo, nije lečen adekvatno ili uopšte nije lečen. Kao nijedan zatvorenik. A trebao je pre 3 godine da izađe. Dakle, pre 3 godine su mu izašle 2/3. Od 20 godina, od 30. On je ostao 23 godine zato što Agius nije hteo da sledi pravila tribunala. Gospodine Puhalo, vi ste sve vreme rata bili uz generala Mladića. Vi najbolje znate koliko je on bio posvećen vojničkoj časti i priznanju međunarodnog i prava i vojnih obaveza i Ženevske konvencije. Kako, mislim, sasvim sigurno da ste vi najrelevantniji čovjek da kaže kako se general Mladić ponašao u toku rata? Pa vidite, od samog početka rata u bivšoj Bosni i Hercegovini, on kad je izabran za komandanta Vojske Republike Srpske 12. maja 1992. godine na Skupštini u Banja Luci, ja sam onda došao kod njega 16. maja, 4 dana posle toga. Tad se je nalazio na teritoriji Sarajeva, pošto je izvlačio ove kasarne Jugoslovenske narodne armije, 3-4 koje Kukajnjac nije mogao. Vi znate da je Kukajnjac izvlačio komandu u Dobrovoljačkoj, pa da je tu napravljen masakar. To je Ratko radio sve vojnički. On je imao pregovore i sa Fikretom Abdićom i sa svima tad, i ministrom Dokom, ministrom odbrane BiH. To je sve bilo. Slao je svoje oficire, slao generala Tolimira, čak i generala Nedeljka Boškovića, pošto je on bio predstavnik vojske Savezne Jugoslavije, i naše oficire, i oni su boravili u kasarnama Jusuf Džonlić i kasarna Maršal Tito. I Ratko je sve te kasarne bez jednog gubitka, bez jednog ispaljenog metka izvukao na teritoriju Lukavice i poslao vojnike i sa svom opremom i tehnikom za Saveznu Republiku Jugoslaviju. Zahvaljujući njega i njegovom komandovanju, sasvim sigurno da je Republika Srpska zaživjela. Njegovoj visprednosti i vojničkom ponašanju i datoj reči. Kao komandantom kada reč, on je ne krši, on je ispoštio do kraja. Znači, tu nikakav nije bio problem, nije bio incident. Još su oni pravili incidente da se, na primjer, u kasarni Jusuf Džonlić da ostavi, dogovor je prije postignut, a kad dođu na izvršenje, realizaciju toga dogovora, onda oni traže da im se ostavi 15.000 metaka, traže da se razminira kasarna. Ima i oni razgovori koji su presretnuti sa ministrom odbrane Jerkom Dokom, kada mu Ratko kaže sve što je dogovoreno ostaje u kasarni. Kasarna se zaključava i u miru ćemo je dijeliti šta kome pripada. Sad niko ne smije da uđe u kasarnu. Znači, ni će biti moja vojska, ni savezna, ni takozvana armija BiH. Njegovo se nije poricalo u toku. Ne, siguran bude da su ga cijenili i protivnici. Pa su neki od komandanata menjali šapke sa njim. Jeste, to je general Clark. Pa su posle toga to negirali, ali mislim, kamere su tu. O tome ćemo kratko. Tako je, bilo je toga. Tad je general bio na terenu Ukrajine. Da. I zove njega načelnik štaba, general Milovanović, jedno veče. Gospodine generale, na sarajevski aerodrom je došao američki general Wesley Clark, koga je poslao njegova ekscelencija predsjednik Clinton, da lično razgovara s vama, i to na aerodromu Sarajevo. Kaže njemu Ratko, normalno, vojnički, komendantski, Manojlo, reci, prenesi dolje da sam ja na redovnom svom zadatku po planu i programu u Ukrajini. Ako mu trebam, dođe u Banja Luku. Ali oni su tako bili, gdje se zacrtani, nisu htjeli. Jedno 7 dana je Clark boravio na aerodromu i onda je usudio se i došao u Banja Luku, u dom vojske. Kao što su i oni izašli iz aviona kada je bilo preuzimanje pilota, i toga se sećaju. Zavodite za tu šapku. Sad normalno Ratko njega dočekuje, pozdravlja se generali, s koje se američke države, on kaže iz Alabame. Kaže Ratko njemu, pa znaju li u Alabami ko je general Clark? i ono ne znaju ni zgrade gdje stanuje. Biva Amerikanci. Kada Ratko njemu znaju li koji je general Mladić? U vas zna svako crnačko pleme. Znaš, i onda Ratko mu kaže da se nasmijemo. Kaže, pa ko će kome doći na noge, ja, tebi, ti i meni. Onda je počelo to razmjenjivanje šapki, onako džentlmenski, generalski. I to je bio lijepo moment. Naravno, ali kažem, on je to svoje dostojanstvo uvek iskazivao i nikada nije želao na bilo koji način da ga naruši, kao i kada je bila razmena onih pilota, preuzimanje pilota, kada onaj tvrdoglavo nije htio da izađe iz aviona, pa je na kraju došao general. Francuski general Dujan. Tako je, tako je. Načelnik druženog štaba francuske vojske koji nije htio da izađe. Jeste, jeste. Pa onda je izašao i Ratko nije htio da ga primi tu, nego doveo ga je u Zvornik na motel Vidikovac, tu im je predao da prizna Republiku Srpsku. Znate kako je rekao istoričar Miloš Ković, kaže, Srbi su brojčano mali narod, ali su, kaže, sa karakterom supersile. Pa to je otprilike nešto što je krasilo i krasi generala Mladića. Jer ti njihovi generali, oni imaju samo kad dolaze na te pregovore, svoje tačke koje imaju za pregovore i oni nemaju tu širinu generalsku koju su naši generali imali da pričaju i o drugim stvarima, razumete? Ne, naravno. To komandanti je. Tako je. Gospodine Mladiću, general je osuđen na osnovu jednog svedočenja, lažnog svedočenja, jednog srpskog oficira koji se zove Momir Nikolić. Kako je moguće da je bilo to dovoljno da se takav srpski heroj osudi? Doduše njima nije trebalo pretjerano dokaza. I da nisu našli Momira, našli bi oni neku drugu. Jeste, još uvek ima vremena da Momir izađe u javnosti da prizna da je lagao. To je nesporno da je to što on rekao u svom svedočenju laž i advokati, cela ekipa je izvela nekoliko svedoka koji su svedočili o tome da je Momir lagao vezano za generala Mladića, da je čak neke stvari koje je pričao su prvo nađene u svesci istražioca koji je pričao sa njim, znači praktično mi smo ju dokazali i pokazali da su njemu tužioci sugerisali šta on treba da priča, tako da još uvek čovjek može da izađe i da kaže istinu umjesto laži, ali ono što je zanimljivo da i pored svih tih napora i tih ogromnih resursa koji su oni upotrebili, to su milijarde dolara koje je tribunal potrošio da bi tu neku njihovu propagandnu ratnu istinu ustanovio u status neke pravne i istorijske istine, nisu uspeli u tome. I da evo, kao što vidite, ovaj Agiusov recimo potez da on traži od onih kojima sleduje oslobađanje posle 2/3 da ih ucenjuje, da moraju da priznaju zločine, to vam pokazuje da oni znaju u stvari da nemaju dokaze za te svoje presude i da im je potrebno da se mi složimo, da mi prihvatimo to kao istinu, da bi to bilo na kraju dokazano. Istorijska činjenica ostalo da se na kraju krajeva i dalje Srbi blate i proglašavaju. Eto i sami su priznali. Mi vidimo, izvinjam se samo da kažem, vidimo da je to jedan politički instrument i toliko godina posle rata u Bosni i posle agresije NATO-a na Kosovu još uvek se ti isti instrumenti koriste u pregovorima. Srbima se nabija taj kompleks krivice, a drugima se, da kažem, daju odrešene ruke i ne osuđuju se zločinci koji su evidentno ubijali, okrvavili ruke. Pa se i oslobađaju. Oslobađaju se, dakle, nema ni ravnopravnosti za žrtve i tako dalje, ali vidimo na svakim pregovorima, kad god se dalje nešto traži od Srbije ili od Republike Srpske, uvek se taj narativ gura kroz medije, kroz te nevladine organizacije kao priprema za određene pritiske da bi se dalje ustupci od Srbije tražili. I prosto politička upotreba tog Haškog tribunala je prevazišla ne samo Srbiju i Republiku Srpsku. Znači, oni su pravdali napad na Siriju sprečavanjem Srebrenice, pričali su Ukrajini da treba da se, jeli, rusko rukovodstvo u Hagu završi. Imaju oni minulog rada i na raznim meridijanima. Tako je, ali vidi se da taj instrument je prosto im izanđeo, više niko ih ozbiljno i ne shvata zato što su toliko ga puta upotrebili u različitim kontekstima da je svima jasno da je to prosto jedan politička poluga za pritiske da bi oni ostvarivali neke svoje ciljeve. Da, ali nešto im teško ide, onako objektivno. I kada ste u jednom trenutku rekli da polako narod slobodno se oglašava i po pitanju i generala Mladića i ostalih heroja, i Pavkovića, i onoga što su izdržali, i Šivančani, i Lazarević, generali, slavne vojskovođe srpske, Ipak mora se konstatovati da u trenutku kada je došla ova vlast, da je ipak tad došlo i do tog nacionalnog i duhovnog preporoda srpskog naroda. Jeste, velika promjena se desila. Dakle, nažalost, mi smo sa prethodnim vlastima... Izvinjam se, da li je bilo moguće da ovako nešto razgovaramo? Apsolutno, apsolutno. Upravo sam to htio da kažem. Dakle, ne samo da nije bilo moguće da se čuje naša strana, nije u bilo kom mediju, nije malte ne na promocijama knjiga, zabranjivane su promocije knjiga gde se afirmativno piše o našim herojima, ali ste s druge strane vi imali svesrdnu pomoć tadašnje vlasti, recimo tužilaštvu Haškog tribunala, koordinaciju sa američkom diplomatijom, engleskom i nemačkom diplomatijom u realizovanju tih ciljeva. Ja konkretno znam za Haški tribunal i za neke postupke koji su skandalozni i čiju cenu i dan danas plaćamo, do tih, da kažem, eto, oko Kosova, prebacivanja iz Ujedinjenih nacija, pitanja Kosova na Evropsku uniju. Dakle, to su sve bili potezi koji su nas dovodili u sve teži i teži položaj. Haški tribunal je samo jedna, da kažem, karika, jedan deo epizoda u celom tom agresivnom nastupu Zapada i NATO pakta prema Balkanu, a kao što vidimo, to je, nažalost, eskaliralo i njihova arogancija je dovela do toga da je ceo svet sad u problemu zbog toga što oni pokušavaju da to što su nama uradili urade i na drugim delovima sveta, od Bliskog istoka, Severne Afrike pa do Ukrajine. Ovo vidimo da pokušavaju i na Dalekom istoku da izazovu krizu, da provociraju Kinu i tako dalje. Dakle, prosto je neverovatno koliko je taj apetit za krizama i za konfliktom na toj strani sveta nezajažljiv, da oni uporno i dalje, umjesto da se rešava situacija, da se neki dogovori pregovaraju, da se ide u eskalacije i u dalje sukobe i u konfliktu. Dobro, oni su preuzeli ulogu vatrogasaca, samo što gase to benzinom. Da, mislim, onako... Pa i gase požare koji su sami zapalili. Prvo zapale pa dođu da gase. Tako je. Gospodine Lukić, nema žita bez kukolja, pa ni naroda bez izroda. Tačno tako. Vidimo ovde. Hoću da kažem da je Srbija jedna od retkih ostrva istine u Evropi, a pre svega zahvaljujući vašoj televiziji, moram da kažem. Tu bi mogli, prostor nam daje i Pink, ali najviše prostora za rasvetljavanje i osvešćavanje srpskog naroda dobijamo na Happy televiziji. Treba znati jedna vrlo zanimljiva stvar ovih dana. U Americi CNN je izgubio 90% gledanosti. U Evropi se još dobro drže. Niko ih ne dira. A to je, znamo da je CNN-ov N1, Nova S i tako. Tako je. 90% gledanosti. Sad novi direktor CNN-a ide i moli republikance. Ide u kongres. Moli republikance da gostuju na televiziji. I došao je čovek do jedne fenomenalne ideje. I to obznanio kao svoj doprinos oživljavanju i ozdravljenju CNN-a. Medijske slike uopšte. Ne, kaže, trebali bi da prenosimo istinu. Dobro. Kako možete da mislite čega se čovjek setio? Pa nema iskustvo, malo je novo, da, novina. To je teško. I prvi prilog koji je posle toga, te njegove izjave, vidjeli smo one kolone ljudi koji prelaze iz teritorije koju kontroliše ukrajinske snage na teritoriju ruskih snaga. Ja sam bio zapanjen i gledam CNN prenosi tako nešto. Rekao, šta je ovo? Preuzeli od Sputnika. Odlučili da prenose istinu, ali kasno je. Mislim, stvarno su kao televizija propali neviđeno. Fox News ih ubi. Što su oni propali, gospodine Lukiću, nego su i nas svoje vremenu upropastili. Pa CNN je prvi dolazio, posle njega su dolazile bombe. Pa se sećamo prvo vas bombarduje CNN, pa onda avione. Logora, Račka, Markala. Pa sve, pa normalno... njihovih novinara ove Iranke, kako se zvala. Imamo baš bogata iskustva, nažalost, sa njima, ali kažem, ono što je, recimo, Palo, kad ste već spomenuli, Palo u oči, to je sad ovo gostovanje predsjednika Turske, Erdogana, koji je vrlo kritičan bio kada je u pitanju ovaj sukob između Ukrajine i Rusije. Znate šta se ispostavilo? Prvo što je na neki način kritikovao to slanje, odnosno povećanje vojne pomoći Ukrajini, jasno je rekao da to ne doprinosi mirnom rešenju, nego samo razboktavanju sukoba, a samim ti i ekonomske krize, pa se u jednom momentu zapitao, a da li se sad Evropa setila da će joj trebati energenata? Erdogan već dugo vodi jednu realnu politiku i pre svega, kao i Orban, želi da zaštiti svoj narod. Dakle, nije stavio interese američke duboke države, odnosno vojno-industrijskog kompleksa američkog, ispred interesa svog naroda. A to se od njega očekivalo. Oni od svakog očekuju, svakom kažu ili si sa nama ili ćeš da imaš probleme. Međutim, mi znamo, godinama smo slušali međunarodna zajednica ovo, međunarodna zajednica ono. Sad vidimo da to što su oni zvali međunarodna zajednica je 15% stanovništva ove planete. I oni su uvek nastupaju sa jedne rasističke pozicije gde sve su im ispod njih, oni su izabrani narodi. Uopšte se zloupotrebljava taj izraz međunarodna zajednica. Uvijek se izbegava da se kaže deo međunarodne zajednice. Neće sad, ali sad ih svi zovu kolektivni zapad, zato što se otkrilo, a dok su nama držali pridike, to je bila međunarodna zajednica. I misliš ti da ti i Malezija tako misli, Indonezija i Kina, jer su oni to tako predstavljali. A taj projekat je u gašenju, u rušenju, u samourušavanju. Taj demonski sistem više nije mogao da opstane iz čistog razloga što oni više nemaju državnike. Svi izbori novih... Poslednji državnik je bio De Gaulle. Svi njihovi državnici su u stvari postavljeni tu zato što nisu samo da slušaju. E sad se vidi u kriznim situacijama kao što je bila i korona, kao što je sad ukrajinski sukob, da takvi ljudi ne mogu da vode. Oni nisu sposobni domaćinstvo svoje da vode. Dobro, mogu da slušaju. Mogu da slušaju, ali nije dovoljno. Jer Amerika, ako traže od njih da slušaju... A vidite šta je rekla ministarka inostranih poslova Nemačke? Da, ne interesuje nas. Pa ne zanima nas šta misli naši građani. I nju i ne zanimaju. Tako je. Ali Nemačka je okupirana zemlja. Mi znamo da preko 100 baza nemačkih... Pa jeste, ja isto sam se znojim. Gospodine Puhalo, od 2000. godine vi se jako dobro sećate tog teškog vremena za sve srpske patriote. Da. Odnos države, tadašnjeg državnog rukovodstva, ne države, narod je isto i tada mislio što i sada, samo što sad slobodno govori, ali odnos državnog rukovodstva prema herojima srpskim zna se kakav je bio. Za razliku, recimo, od Hrvata koji su se trudili maksimalno da svoje oficire, svoje generale izvuku, pa je dolazilo do onih preglasavanja skandaloznih odluka tog istog tribunala kad je u pitanju Gotovina i ostali, sve su uložili. A mi smo se trudili da ih što više natovarimo. Pogotovo sa ljudima iz naše zemlje koji su pričali protiv svoje zemlje. A to je već počelo, ne, 2002. godine. Kažem, od 2000. sunovrati krenuo. Oni su na svaki način počeli prvo da blate heroja Ratka Mladića, onda čak i njegove ljude koji su bili sa njim, pa sva ona ubistva što su bila po kasarnama, oni vojnika i svega, oni su počeli to da prebacuju da je tu i boravio Ratko, što nema veze blage, da je to Ratko radio. Ratko je više cenio vojnika nego generala. I poštovao, vojnika pravoga. I važda je govorio da je u vojsci najveći čin vojnik, nije general i titula. Razumeš? I onda su počeli tako da sve prate. Evo, mene su, na primjer, 2006. istjerali službe na ulicu. Posle 29 godina i 4 mjeseca boravka, 3 puta sam ranjavan. Znači, izbačen sam na ulicu kao Čukela. Sve generale vojne, tadašnje, koji su bili ratni generali, znači, otjerali su koji su imali za penziju, penzionisali. Razumeš, oni nikoga nisu... Koji su imali uslove za Hag. Dali su im kartu za Hag. A ove koji su bili optuženi, njih su poskitno isporučili Haškom tribunalu. Tako da je, mogu ti reći Guto, da je i Koštunica tu veliku nezahvalnu ulogu odigrao, jer za vrijeme njegove on je kao legalista bio, on je oslobodio 2500 šiptara, terorista. Najstrašnijih zlikovaca, među kojima i braćam iz Reku, sećamo se toga jako dobro. Ali treba podsjetiti definitivno. Pravosudno osuđeni, to je za vrijeme njegove vlade urađeno. Dokazana krivica, sve jasno. Hvala vam, da, najljepše. Prema tome, ne treba samo kriviti žute i Pa nije ni on bio hlap. Hvala vam najljepše što ste bili gosti jutarnjeg programa.